Posljednji put Tinac se privezao za Zlavinsku ribu. Emocije je malo tko mogao skriti. Koda ne neko i u Vodicama uz glazbu posljednje s Bogom legendarnom vaporu. Brod s dušom, tako ga opisuju otočani. Sinoć je mi se malo steglo u grudu kad sam ja smjen na rivi u Vodicama i jutro se nesta slive. Bilo mi teško vidjeti da je riva prazna, da ga ne. Fali najgoro. Nema stanovnika s otoka Šibenskog arhipelaga koji s tijatom nema neku dublju tajnu vezu, neki i neraskidivu. Na tijatu se rodio grupa dvoje djece. Jedan od njih je gospodin Miro Tabula, on je i član grupe Tijat u srcu koji je jako emotivno prihvatio ovaj odlazak i njegovi komentari su bili dosta onako. Jel, to njegov je bio mjesto rođenja. Tijat me dobro kad sam se rodila, dobro mu djecu. Ispratio je sve naše stare, za sve važnije događaje, eto, znala sam da ću stići tamo gdje trebam stići. Pa otočani već znaju, žalit će za njim. Shvatit ćemo kad dođu zime, kad dođu bure, kad dođu juga ili šilo, kako zovu Dubrovčani, kad dođu nevere, dobit će se na udobnosti, ali na pouzdanosti ne. Poput najboljeg prijatelja, bio je to brod na kojeg se moglo računati. Taj brod je, već smo više puta rekli, stvarno poslan čovjekom. Da još plovi, to je jedina želja otočana, ili da ga se proglasi kulturnim dobrom, da u konačnici ima svrhu, jer nakon 68 godina to je, kažu, i zaslužio. Na njegovo mjesto u Šibenske akvatorije stigla su Postira, a on je otplovio prema Cresu i čeka Jadrolinijinu konačnu odluku, a stijata se za Dnevnik Nove TV javio kapetan. Zatim, hvala što da Cres na radnici sa trenutno podotoka učinjenja. Pozdravljamo